gledalci i slušatelji, ovdje smo pred velikom djecom, radimo prilog kako je propao sport u Bosni i Hercegovini. Evo, možete imati primjer jedan uživo. Našao sam Krdovaca, ubijajte me! Jesi? Saša, imam jednu bunu. Imam, Saša, jednu bunu. I ja imam jednu. Nije još dva. Jesi puni? Jeste, evo ga. Ne, sad nije. Pa da. Ajde, dođi Saša van. Dino, evo još. Saša! Saša, uskoro ću imat dvije bune. Našao sam dvije svinje. Dino, gdje stani? Dino, stani. I tako, dragi naši gledatelji, slušatelji, pored ovako divnog terena, naša djeca su zamijenila sport, školu, telefonima. Nažalost. Evo vidite, ne obaziruju se ni na riječ starijih, ništa. Nemoj! Izvini ti, Dino, htio sam kravu udariti. Evo, ja sam je ubio. Ko hoće bunu da vam dam? Evo vam buna. Evo, kod tebe na kuna. Daj. Dino, uzeo si mi bunu.